A moji sljedeći gosti stigli su s Paga i najavit će humanitarni koncert Zvuci otoka Paga. Točnije, Tomislav Zubović, predsjednik udruge Veliš, ko je stigao s Paga. Dobro večer. Dobro večer. A Josip Kurilić, voditelj cijelog projekta, je Pažanin koji živi u Rijeci. Dobro vam večer svima. Dobro večer. Znači, riječ je o drugom koncertu Zvuci otoka Paga. Održat će se 27. studenog sljedeći petak u hotelu Adriatic. Ali ajmo se mi osvrnuti na prvi, jer bio je i prvi prošle godine u ovo vrijeme. Evo, kako je prošlo, za koga ste prikupljali? Moram vas ispraviti, bio je ne u ovo vrijeme, nego već prije godinu i pol dana. Aha, znači, aha. 15.3.2014. je isto koncert pod nazivom Zvuci otoka Paga, ali je namjena od prihoda od prodaje karata, to jest ulaznica i sponzorstava, bila namijenjena za pedijatriju dječje bolnice Kantrida. Tako da smo tamo skupili nekakvih 50.000 kuna i napravile su se dvije izolacijske sobe na odjelu pedijatrije, tako da djeca sa virusom kad dođe na pedijatriju ne pokupi cijela pedijatrija, nego ih stave u izolacijsku sobu. Znači, znate konkretno na što je novac utrošen. I vidjeli smo to, je prekrasno. Ove godine također je pedijatrija, ali na Pagu. Na Pagu, da. Ove godine smo odlučili malo na naš otok. Ipak smo mi iz Paga. Prva godina bila u Rijeci, to je bila probna godina. Vidjeli smo da su ljudi se jako dobro odazvali, puno naših ljudi živi tu, te smo rekli ove godine opet ćemo napraviti u Rijeci s time da ćemo sav prikupljen novac dati za unapređenje pedijatrije na otoku Pagu. Znači u Novalji i u Pagu. Trenutno imate samo jednog pedijatra? Tako, imamo jednog pedijatra koji je u Pagu, ali pretpostavljam da će još tokom godina doći sljedeći pedijatar koji će biti u Novalju. Ipak je naš otok veliki, tako da su potrebna stvarno dva pedijatra. Evo, dakle, udruga je Veliš, ko je jedan od organizatora, tko je sve uključen u organizaciju ovog koncerta? Pa, udruga Veliš, ko je inicijalni pokretač takovih akcija, ali da bismo to što jednostavnije mogli realizirati, jer je projekt dosta zahtjevan, uključili smo sve lokalne samouprave na Pagu, znači grad Novalju, grad Pag, općinu Kolan i općinu Povljana. U razgovoru sa načelnicima i gradonačelnicima, malo prije spomenutih lokalnih samouprava, mi smo dobili stvarno zeleno svjetlo i veliku potporu, tako da su se oni maksimalno uključili u taj projekt s njihove strane, tako da nam je ipak to lakše organizirati, što uz humanitarni koncert, koji je prvenstveno humanitarni koncert, je prilika da se i ljudi koji žive ovdje u Rijeci, a porijeklom su sa Paga, pa tako i naši prijatelji, gosti i rodbina i normalno dobri ljudi, dobrotvori, ti sponzori bez kojih danas stvarno ne možete zatvoriti takove akcije, malo i podružimo nakon tog humanitarnog koncerta. Evo, to je bila isto intencija, malo druženja ovo današnje vrijeme kada se ljudi malo udaljili jedni od drugih, tako da to bude jedna prilika uz humano nešto što se radi, pogotovo za pedijatriju, uvijek naglašavamo našu dječicu, da se malo ljudi podruže onako, da se vide, radi ove užurbanosti je to sve manje. Da, nema se vremena, da. Pa je ovo odličan povod. Evo, naglašavali ste i ranijih dana, ovaj koncert na neki način ujedinjuje otok Pag koji je evo, razdijeljen i što se tiče samouprave lokalne, što se tiče nadbiskupije. Dakle, dvije županije, dvije nadbiskupije, evo kako to u praksi izgleda? To ono u praksi izgleda tako da smo mi recimo dvije župe, to je podijeljeno već tisućama godina, i kako su se radile županije, onda su nam administrativno podijelili kako je bilo ove biskupije, tako su nas stavili u županije, s time da je naš dio otoka otkud je udruga Veliško, znači naša tri sela Zubović, Kustić i Metajna, mi smo potpali pod Novalju, jer smo ipak povezani sa Novaljom. A funkcionira tako da ljudi surađuju, znači svi zajedno moramo živjeti, jedni bez drugih ne možemo, mi smo mali otok, nas je malo, tako da ako ne surađujete s prvim susjedom, nema vam pomoći, tako prvi susjed uvijek vama može pomoći, vi možete njemu pomoći. I onda nam je ova akcija dala kao mi smo napravili tu akciju, pozvali smo sve naše gradonačelnike i načelnike, oni su to objeručke prihvatili i to je to. To je krenulo, zakotrljalo se i sada ide. Sada ide. Evo, koliko imate li informaciju približno, da li znate koliko Pažana živi u Rijeci? Pa u nekakvim statistikama što sam pokušao dobiti nekakve podatke već za prošli koncert, evo ja sam već druga generacija, moji roditelji su došli sa Paga ovdje, kažu da je ovo već možda i četvrta generacija Pažana koji žive u Rijeci i nekako ih cirka već 10.000 u cijeloj široj regiji, ne samo u gradu Rijeci. A inače je interesantna stvar da smo se približili tome da otok kao otok ima nešto manje od 10.000 ljudi. Dakle, ima vas više u dijaspori. A rasprostranjen je na, otok je strašno dugačak,
za interesantno, 64 km, praktički vrh otoka gore, sjeverni dio je Lun, gdje se Lun nalazi kao mjesto, pored Raba, dole skroz do mosta do Miškovića, 62, 3, 4 km, tako da vam je to stvarno jako dugo. Evo recimo kao od Rijeke do Senja, ipak je to jako dugačko. Vi ste izabrali živjeti na otoku, kako je živjeti na otoku? Živjeti na otoku ima svoje prednosti i svoje mane. Prednosti su ogromne, posebno u današnje vrijeme kad nema posla. Kod nas se otvara jako puno novih radnih mjesta, puno se investira u mlade poduzetnike. Svi gradovi financiraju, potiču razvoj gospodarstva, poljoprivrede i turizma. Kako je nam je Bog dao poziciju, turistički smo se jako razvili, te se većina našeg gospodarstva bazira na turizmu. S time da uz turizam vuče sve ostale grane gospodarstva, da sve zajedno ide naprijed. Tako da je na otoku jako lijepo živjeti. A što se tiče prometne, recimo, povezanosti s Rijekom? Mi smo jako dobro povezani, imamo trajektnu liniju Prizna-Žigljen, svako pola sata ide trajekt. Sa Zadarom smo povezani sa Paškim mostom, tako da prometna povezanost uopće nije problem. Imamo jako dobre ceste. Moram napomenuti i obavezno katamaransku liniju Novalja Rijeka. Znači vozi redovito. Da, sve redovito. Kad ne puše jaka bura. Povezani smo prva liga. Evo možemo mi sad na koncert, znači u petak. Što ste pripremili? Pa evo, u razgovoru kada sam nekako kontaktirao uz normalno prije razgovor sa Tomislavom kao predsjednikom udruge i sa malo prije spomenutim čelnicima lokalnih samouprava, stvarno je jako to glatko išlo pokupiti svih. Čak i evo, neću imenovati jednu klapu koja je na neki način bila malo se ugasila radi velikih obaveza. Oni su se radi ovoga koncerta ponovno prije jedno mjesec i pol dana oformili i vježbaju svako drugu večer i to je stvarno ono jedno natjecanje. Živi se očito za taj drugi petak da cijeli otok se prezentira, tako da ne bi ovdje na preskokce ili nekakvim redom, evo, spomenuo bi ako mi, na plakatu su svi spomenute klape, tako da kad krenemo s južne strane, malo prije spomenutog praktički Paškog mosta, klapa Povljana, klapa Peružini iz Paga, klapa Sol, naša perjanica, klapske pjesme na našem otoku, poznata ovdje i osvajanju mikovskih festivala na ovoj regiji. Onda imamo u Kolanu mušku i žensku klapu Kolan i Kolanke. Onda imamo u Novalji klapu Navalija mušku i imamo klapu Murtelice u Novalji. Svako mjesto ima svoju klapu. Praktički. Imamo četiri kuda na otoku. Kud Sveti Rolim u Vlašićima, kud Družina u Pagu, kud Bartol Kašić u Kolanu, kud Naški u Novalji. Uz to da ne smijem zaboraviti spomenuti što se njeguje na Pagu, a to je pisma Nakanac. To je pjesma koja je u dvoje, koja se pjeva muški ili ženske ili mješovito. To je fantastični jedan izričaj našega kraja gdje se govori o zavičaju, o ljubavi, ono, ljubavne tematike i toga, ali je uglavnom to isto za spomenuti. A da ne bi bilo da smo samo doveli klape sa otoka Paga, evo što je vidljivo i na plakatu, razgovarali smo ovdje, a kako drukčije nego ih naglasiti, najboljom klapom, kažu, u Hrvatskoj, a i šire, to su naša stvarno prijateljice naše udruge i otoka Paga, klapa Luka iz Rijeke. Lani je oduševila sa svojim nastupom na tome koncertu i evo, mi smo bili jednostavno primorani ponovno ih pozvati jer stvarno sa razlogom i da malo osvježimo taj dio. Imamo još jednu mladu klapu Hreljin sa ovih područja, žensku, a u muškoj klapi Kvarner imamo od njih osmero, četvoro sa Paga koji žive ovdje u Rijeci. I tako da jednostavno je taj dio morao biti tamo prisutan. Evo, tako ja mislim da nisam nikoga zaboravio, sve klape s otoka, kudove, pivače, nakanati klape iz ovog područja, a ostao bi samo onako dužan publici, neka ko dođe tamo vidjeti će, imamo i dobrog gosta iznenađenja. Aha, ali ga ne želite još otkriti. Pjevate li vi u nekoj klapi, vas dvojica? Pa ja sam prije pjevao. Ali evo udruga možda Veliškoj, da kažemo s čime se bavi kroz godinu. Pa mi se bavimo ovako većinom kulturnim djelatnostima, promicanje našeg dijela otoka, kako cijelog otoka, posebno našeg tog dijela, kako mi to zovemo, Barbat. Mi organiziramo kulturne sportske večeri tijekom ljeta, to traje 3-4 dana. Onda imamo neke gostujuće zborove koje pjevaju u crkvi iz Slovenije koje dolaze. U prošloj godini baš smo prikupljali, bili pomoć za ove stradalnike u poplavama gore. Pomogli smo jednom našem piscu da napiše knjigu, u biti pomogli smo u promociji knjige Tragovi zavičaja koja opisuje detaljno život, znači kroz stotinja godina na našem području,
znači kako su ljudi živjeli, iseljavanje i to jedno s drugim prati, te uključujemo se u razno razne akcije koje organiziraju se na području grada Novalje, jer ipak smo mi administrativno pripadamo gradu Novalji, tako imamo neka čišćenja podmorja sa vjeronačnim klubovima i tako. Znači aktivni ste. Biti jako aktivni. Evo što se tiče ulaznica, ulaznice još nešto malo ima, znam da je prošle godine koncert bio rasprodan, tako će vjerojatno biti i ove godine, treba požuriti. Pa je, evo, prije nego što smo ušli ovdje kod vas u studiju, još jednom hvala vam lijepa na pozivu. Pogledali smo, ja mislim da je nekakvih od 100 karata još u ovome, s time da smo, evo, prije tjedan dana smo praktički imali presicu i bilo je u glasilima našem lokalnom Novom listu i Radio Rijeci objavljeno, nismo uopće nešto forsirali sad da ispadne, stvarno karte idu tako same od sebe, evo, tako da stvarno onaj ko još nije nabavio, mi se nadamo kroz ova dva naredna tri dana da će to sve proći. Ovim putem bi se zahvalio isto malo prije svim lokalnim samoupravama, ali i velikom broju sponzora koji su se uključili i koji su... Otok je interesantan, pogotovo u tom ljetnom periodu, kada je dosta ljudi koji žive i u Zagrebu pa i vani, i onda je ovaj događaj stvarno nešto, ajmo reći, u ovoj jednoj rupi od ljeta do blagdana, idealan tajming 11. mjeseca za održavanje takove manifestacije. Evo, dakle, petak 27. a ja vjerujem da vi već onda 28. razmišljate i o trećem koncertu, imali planova? Pa ima, svakako da ima. Mi smo... Ako budemo podržani od naših stvarno lokalnih čelnika i od sponzora, mislim da nema razloga da ne. Ima toliko stvari i ovdje na ovoj regiji i dole, pogotovo na našem otoku, koje su nam bliže i pristupačnije i vidimo taj presjek kad uđemo u dublju analizu što sve tamo treba. Mi ne možemo riješiti, ne znam, nekakve pretjerano krupne stvari, ali kao jedan inicijator, jedna inicijalna onako poluga nečega da neko krene u daljnje te projekte razvijati, mislim da je evo, definitivno da ćemo se potruditi iduće godine, već imamo nešto u planu, onako u šturo, u nekakvom kosturu napravljeno, pa se nadam da nema razloga da tako nešto ne nastavimo. Onda se vidimo kad to sastavite detaljnije. A prije toga, dakle, vidimo se u petak u hotelu Adriatic. Evo, hvala vam na dolasku, hvala sretno, a sad ćemo pogledati spot od Klape Sol, koja također nastupa u petak. Hvala vam najljepše. Hvala. Klapa Sol. Daje meni poletit visoko.